Vito, zašto ti voliš glumu? Pa onak, mislim da to, meni to pomaže sladat neki strah, ono, na primjer prije testa, uvijek zamislim kako mi je bilo na, jer ja sam par puta sudjelovala u predstavi, pa uvijek zamislim kako on, da bi sad rađe bio tamo ili ovdje na ispitu. I shvatim ono da mi je veća trauma bila na pozornici nego sad na ispitu, pa kažem ono, jer nekako kroz dramsku vjerujem u sebe.